Uoči super izborne godine, jedna od najaktivnijih političkih platformi su Umirovljenici zajedno. Najavljuju prosvjed, a iznijeli su i niz prijedloga kako pokušati pomoći umirovljenicima. S nama je u studiju Novog dana koordinator platforme Umirovljenici zajedno, Lazar Grujić. Dobar vam dan, dobrodošli. Hvala vam lijepo, dobar dan. Proći ćemo neke podatke o tome što i kakav je položaj umirovljenika zajedno, pa da samo za početak spomenemo tu statistiku koja govori da je 32,4% starijih osoba ovog trenutka u riziku siromaštva u Hrvatskoj, da je prosječna mirovina svega 412 eura, a nažalost najveći ili veliki broj ljudi, više od 280 tisuća, ima onu najnižu mirovinu od 287 eura. Prvo pitanje je, žive li umirovljenici danas, odnosno u statističkim podacima za 2022. lošije nego što su živjeli prijašnjih godina? To je vrlo jednostavno. Da. Da. Vrlo lošije, drastično lošije. Ali što je još najgore, budućnost mi je još neizvjesnija. Jer ova poskupljenja koja su sada od 50 do 150% osnovnih namirnica, ne statistička koja kaže 7,4% inflacija, već je ona košarica za preživljavanje. Ona je u ovom trenutku prvih 6 mjeseci 23%. I onda možete misliti kako umirovljenici žive sa 400, a neki imaju i 200 i 180 eura mirovinu. I sada loše žive nego prošli put, a živit će još lošije u budućnosti. Koji su vaši prijedlozi? Što mislite da se može odmah, a što može napraviti neka nova vlada u nekom novom mandatu? Gledajte, prvo što se u ovom trenutku može odmah napraviti, mi predlažemo da se izvrši izračun nove mirovine za sve umirovljenike i sadašnje, na način na 41 godinu radnog staža, 60 i 65 godina starosti, na način da u toj situaciji dođemo do situacije, predlažemo na 615 eura minimalne mirovine na puni staž, da aktualnu vrijednost mirovine od 15 eura dignemo na 15 eura i u tom trenutku bi bilo dobro, ako da vlada učini, da ukine penalizaciju koja sa 65 godina starosti, da se naprosto prekine. Kad kažete minimalna mirovina od 615 eura, to bi značilo da se zapravo te minimalne mirovine dižu za 300-400 eura. Zašto smatrate da bi to bilo realno, da bi vlada uopće prihvatila i razmišljala o takvom prijedlogu? Pa imamo dva polazišta. Prvo, jedno polazište je da pitanje sad političke volje. Vlada je u svom, odnosno HDZ, u svom programu predizbornom obećao da će mirovine dignuti na 50 do 60% prosjeka. Koliko su sada? A sada su 36 i tendencijom prema 30%. Znači idu dijametralno suprotno od onoga što je vlada predložila. Taj njihov prijedlog je otprilike 700 eura mirovina, a mi predlažemo 615. Znači, ima prostora, ali treba političke volje. Zašto mislite da te političke volje nema? Političke volje nema iz razloga što umirovljenici ili umirovljenici zajedno i općenito umirovljenici nemaju svoje političke predstavnike u parlamentu. Da je 3-4 predstavnika umirovljenika u parlamentu, onda postoji politička volja, jer se politički pregovara, razgovara i dogovara. Moram vas podsjetiti da u Saboru postoji politički predstavnik, dakle predstavnik koji je izabran na listi Hrvatske stranke umirovljenika, Silvano Hrelja. Dakle, Hrvatska stranka umirovljenika je jedna od stranaka koja nije dio ove vaše platforme. Dio je parlamentarne vladajuće koalicije. Kako vidite onda uopće tu poziciju Hrvatske stranke umirovljenika ovog trenutka u Saboru i u vladajućoj većini? Gledajte, Silvano Hrelja je koalicijski partner HDZ-a. I mi nemamo ništa protiv toga. On je određene i podržavamo određene stave koje ima, jer malo se poklapaju sa našima. Međutim, to nije dovoljno. Gospodin Silvano Hrelja nema
utjecaja i čak i nema ni želje da na ovakav način riješimo mirovinu 615 eura, znači povećanje, kao što sam rekao, izračunom, ponovnim izračunom, da ljudi koji su puni radni staž imaju priliku da idu u mirovinu sa 75 do 80% prosjeka zadnje. Samo da to razjasnimo. Svojevremeno je objavljeno da je Silvano Hrelja pružio podršku platformi Umirovljenici zajedno, da to izazvalo i prilično veliki rashol unutar Hrvatske stranke umirovljenika. Je li Silvano Hrelja podržao ovaj vaš prijedlog o mirovini od 615 eura? Ovaj prijedlog naš Silvano Hrelja je podržao, ne samo Silvano Hrelja, odnosno da budem precizniji, mi smo napravili programsku suradnju i kad smo je predstavljali, pozvali smo i HSU, i Silvana Hrelju, i udruge, miljeničke udruge MUH, SUH, i oni su u tom predstavljanju našem dali punu podršku tim našim zahtjevima, znači objedinjavanju i sve ostalo. Jedino koji nije dao i nije htio i neće ni danas, to je Hrvatska stranka umirovljenika. A vrlo interesantno je kada je gospodin Gavričević dolazio i kandidirao se za predsjednika Hrvatske stranke umirovljenika, njegovo je glavno obećanje bilo da će svi svojim intelektualnim sposobnostima, psihofizičkim, raditi na tome da se ide zajedničkom objedinjavanju umirovljenika i zajedničkim izlaskom na izbore sa jednom listom i svojim kandidatima u interesu umirovljenika. Vjerujete li da je to moguće? Dakle, sada ulazimo u tu super izbornu godinu. Dosta ste aktivni. To umirovljeničko pitanje je očito jedno od pitanja koje se uvijek na neki način posebno rješava u predizbornoj kampanji. Kakva vam je namjera? Kad bi vjerojatno umirovljenici dobili sve glasove umirovljenika u Hrvatskoj, bili bi jedna od najjačih političkih opcija u Hrvatskoj. Zašto ne uspijevaju dobiti te glasove? Pa gledajte, ne bi bilo ni dobro da dobije umirovljenici, jer ipak smo mi ljudi treće životne dobi. Mi smo svoje odradili i željeli bi da u mirovini uživamo blagodati stečene mirovine i minulog radnog staža. Biračko tijelo i potencijalno je od 1.200.000 umirovljenika. To je trećina jednog. I ako gledate na to, to je taj potencijal, ali potencijal koji je heterogen. Tih 1.200.000 ljudi već imaju svoje profilirane političke stavove. Jedan je za HDZ, drugi za SDP, HSS i bilo koje druge političke opcije. Na kraju imate i njih koji uopće su apolitični, koji ne žele uopće da izađu na izbore, i na kraju se svodi na to da mi iz političke platforme Umirovljenici zajedno računamo na jedno 15 do 20% umirovljenika kojima se obraćamo, mi se obraćamo svima, ali računamo da je to potencijalni politički kapital ove opcije. Od tih 15% neće biti svi, ali je dovoljno da dobijemo 6 do 8 saborskih zastupnika da budemo prisutni u parlamentu i da na taj način dobijemo političku težinu, da kad razgovaramo, da onu političku volju koju tražimo od vladajućih, da je podupremo sa snagom naše političke opcije. Što pokazuje posljednja istraživanja, kolika je sada snaga, barem prema istraživanjima umirovljenika, odnosno umirovljenika zajedno, negdje na 1%? Vidite ovako, mi smo od 160 umirovljeničkih stranaka u Hrvatskoj. Prva politička stranka, koalicija političkih stranaka umirovljenika i, ajde da kažem, podupirete udruga, prva politička koalicija koju smo to napravili. Ostali svi još razgovaraju i pitanje kad će se dogovoriti i da li će se uopće dogovoriti. Mislite na koalicije političkih stranaka? Političkih stranaka ostalih, ali umirovljeničke stranke su napravile koaliciju 8 umirovljeničkih stranaka. Dakle, to je ono što je sada sigurno kao zajednički izlazak na izbore. Da, i to i potpisano. Sporazum sve smo obznanili i sve ostalo. I ta politička opcija je izašla i pokazala potencijal. Znači, prvi put je izašla na političku scenu ankete
i Ipsos Puls i pokazalo je potencijal od 1,1%. Ali prije toga nešto smo išli, bilo je ispitivanja kako stojimo pojedinačno. Pa je onda bilo Stranka umirovljenika, koje sam ja predsjednik, u odnosu na HSU, pa smo bili, on je bio 1,7, mi smo 1,6%. Drugi član koalicije, Blok umirovljenici zajedno, gospodin Milivoje Špike, bilo je HSU 1,3, on je 1,2. I onda smo vidjeli da taj potencijal, u stvari u ovom trenutku potencijal je, kad se zbroji HSU-a i nas, oko 3,6% umirovljenički potencijal. Znači, mi se za to borimo. Mi cijelo vrijeme, dobro ste rekli, cijelo ljeto ovo radimo i to udarnički radimo. Približavamo se sa našim idejama, sa našim planovima, programima, nudimo rješenja. Mi ne kritiziramo, mi samo nudimo rješenja izlaska iz krize i za sada birači još i oni koji će nam biti naklonjeni nisu nas još prepoznali. Mogu li vam vjerovati? Mogu vjerovati sigurno. Nitko od nas neće biti žetončić, nitko neće svoj obraz i čast. Ja koji sam u 70. godini prošao sam i znam ugledan sam bio i poduzetnik i društvenom političkom radu prije kako je bilo. Ja ne bi dozvolio i ne upuštam se ovo, ne bi dozvolio da svoju riječ pogazim i svoj obraz upravo. Hoće li svojevrsni test snage ili smatrate li to svojevrsnim testom snage biti najava prosvjeda na Dan siromaštva 1. listopada, najavljujete već sada jedan veliki prosvjed koji bi trebao okupiti umirovljenike. Bi li to trebala biti svojevrsni test ili pokazatelj koju snagu umirovljenici imaju u Hrvatskoj? Ajde da budemo ovako malo preciznije. Prvo, 1. listopada je Međunarodni dan starih osoba. I to je naša obveza da ga obilježimo. I mi ćemo ga obilježiti. Doće, pozvali smo umirovljenike, znači ovoga puta ovdje u gradu Zagrebu ćemo biti na Trgu Bana Jelačića najvjerojatnije. I tu ćemo imati niz aktivnosti upoznavanja članstva, upoznavanja ljudi sa programima, isto kao što sad danas činimo, na koji način mislimo, što želimo. Ali sve upućuje u kontaktima sa umirovljenicima koji nas nazivaju i sve upućuje da je ova izuzetno velika inflacija, izuzetno veliko siromaštvo upućuje da bi se moglo dogoditi prosvjed. Mi ne tvrdimo da će biti, ali ovo sve vodi i upućuje na to da može biti. Kako će biti na vrijeme, ćemo obavijestiti javnost, jer mi ne možemo ignorirati i nećemo ignorirati volju umirovljenika. Kada govorite o vladi, kakve vidite poteze vlade? Premijer vrlo često naglašava kako ova vlada čini više za umirovljenike od jedne vlade do sada. Pa gledajte, nikad veće usklađivanje, ali nikad ne veće siromaštvo i nikad veće inflacije. Koliko god oni pričaju, da i mi pakete mjera podržavamo, jer svaka pomoć, bili bi nezahvalni, nekulturni u krajnjem slučaju, neodgovorni, ako bi pomoć i pakete koje vlada je usmjerila prema umirovljenicima kazali to nije dobro. To je dobro, ali uvijek joj kažemo i u svojim priopćenjima kažemo, ali je nedovoljno, to je nesigurno. Paket je, ja se znam našaliti, Deda Mraz je došao sa paketom, dao je ove godine, a sljedeće godine ne dolazi, jer Deda Mraz nema paketa više. Mi tražimo dugoročno institucionalno rješenje i zaštitu standarda umirovljenika i sigurnu mirovinu od koje će živjeti kao dostojan čovjeka. Bili vi sada u ovom trenutku da ste u poziciji odlučivanja podržali ili bili protiv vladinih poteza kada je riječ o umirovljeničkim mjerama? Gledajte, mi bi bili jako zahvalni da vlada shvati da mora vršiti pregovore, političke pregovore sa umirovljeničkim strankama, strankama koje su političke stranke, ne sa sindikatom i ne sa udrugama. Oni mogu i mi pozdravljamo razgovor
vlade sa socijalnim partnerima. Na taj način će dobiti još više informacija, ne samo od nas, već će dobiti od tih socijalnih partnera kakva je situacija u umirovljeničkom puku. Vidjet će da je siromaštvo, da se ne može živjeti, da nemamo domova, da ne možemo domove platiti od te mirovine, otuđenost. Znači, niz problema i to je dobro da socijalni partneri kažu. Imate li jasnu ideju što sa sadašnjim sustavom mirovina u Hrvatskoj? On očito nije dovoljan da bi mogao financirati ne ovakav prijedlog od 615 eura mirovine, nego sadašnju mirovinu koja su ovakve kakve jesu, dijelom financira država i proračun. Što sa mirovinskim sustavom? On očito nije održiv. Pa, na početku sam rekao, treba ga resetirati. Novaca ima. Za ilustraciju, jedno, nećemo krenuti od one pljačke u pretvorbi ili bilo što drugo. Paket mjera koje vlada daje, on je preko 2 milijarde. 5 paketa je bilo. Ovo što mi predlažemo da se ide na 41, 60, 65 godina, aktualna vrijednost mirovine 615 eura, minimalna mirovina i ukidanje penalizacije košta oko milijardu do milijardu i 200. Znači, ima novaca. Vraćamo se na ono pitanje političke volje da vlada shvati da mora razgovarati sa umirovljenicima. I mi želimo i apeliramo, a naročito apeliramo na to, ponovo će se vratiti na ono što je vlada u svom programu, kad je išla, odnosno HDZ, kad je išao na izbore, točno znao da 50-60% njihovih 50-60% je negde oko 700 eura prosječne mirovine, a mi kažemo 615. Pazite, znači, novaca ima. I oni su to predviđali, ali su razne, ili pandemija, rat, inflacija je usmjerila financijske tokove, tijekove u potpuno krivom smjeru i prioriteti su onda bili drugačiji. Znači, ima, pitanje samo političke volje, a političku volju ćemo imati kada umirovljenici shvate da trebaju glasati za svoje predstavnike, da u datom trenutku ispune one obećanja koje jesu. Možda nije dobro, ali ću vam reći. Da politička volja postoji, to je primjer Srpske demokratske stranke, gospodina Milorada Pupovca. Znači, sve što god je zatražio, ispunio je. Zašto? Zato što treba bilo kojoj vladi, ne govorimo sad o ovoj vladi, on je taj sastavni dio budućih vlada i ima svoje planove. Da mi imamo između 5 i 8 saborskih zastupnika, bez ikakvih problema bi imali ovo, jer to su i u Sloveniji bile, slovenački umirovljenici su imali, dok su imali svoje predstavnike, imali su visoke mirovine, sigurne mirovine i imali su dostojanstven život od tih mirovina. Plan je dakle imati dovoljno saborskih zastupnika kako bi se njihovom snagom moglo odlučivati o parlamentarnoj većini. Da. Da, jer to je jedini. Pazite, mi smo 8 stranaka umirovljeničkih. Ukupili smo se i jasno kažemo da smo interesna stranka. Ali razlikujemo interese. Imamo interese pojedinaca, interese stranke i interese umirovljenika. Mi smo se opredelili za interese umirovljenika. Nas ne interesiraju niti fotelje, niti bilo što interesiraju s programi oko kojeg smo se okupili. Imamo programske prioritete. Ono što ste pitali, na koji način ćemo osigurati izlazak iz te krize trenutačno. I te programske prioritete stavljamo pred svake moguće pregovore, razgovore onog trenutka kada mi smo odlučili da kao koalicija 8 stranaka idemo samostalno. Vidite i sami da niti lijevo, niti desno, da nemamo protivnika. Naš protivnik je siromaštvo i mi smo u borbi protiv siromaštva odlučni da budemo beskompromisni i da se ne prodajemo. Rekli ste ili poručili svojim budućim ili članovima ili biračima, možete puno, imate glasačke listiće, ne treba vam ljubav, samo razum, ne trebaju vam ni HDZ ni SDP, oni su vas doveli do ovog kroz niz godina izmjena na vlasti.
No, na kraju to mora biti izbor neke od parlamentarne većine. Na koji način biste tada odlučivali? U interesu umirovljenika. Znači, rekao sam, imamo program, imamo programske prioritete. Nisam spomenuo ovdje da bi mi inzistiramo na dugoročnoj institucionalnoj zaštiti. Nama treba institut pravobranitelja. Za umirovljenike. Za umirovljenike, pravobranitelja za umirovljenike, pa pravobranitelja ima svaka, sve imamo. Negde institucija koja će te sve probleme raditi nizom godina brinuti o tome. Pitanje za kraj, jeste li imali bilo kakve kontakte sa bilo kojim drugim političkim strankama ili hoćete li s bilo kim surađivati prije eventualnog izlaska na izbore? Prvo, ne želimo u ovom trenutku nikakve kontakte. Mi smo u politici dugo, političkom prijatelji, poznanici. Što to znači ne želite kontakte sada da vas nazovu ili Andrej Plenković ili Peđa Grbin, ne biste se odazvali na takav razgovor? Ne želimo opredeljenja, da budem precizniji, opredeljenja politička, ali razgovor oko naših uvjeta, naših programa, naših prioriteta, naravno da ćemo morati razgovarati sa vladom i sa vladajućim. Sa oporbom ne možemo ništa dogovoriti. Ali pod uvjetima koje sam rekao, uvjetima u interesu umirovljenika da se digne mirovina na minimalna mirovina na 615, da se ukine penalizacija, da dođemo u situaciju da na neki način trenutačno pomognemo umirovljenicima. Izjavili ste da bi idealna ili mirovina s kojom bi se dostojanstveno živjelo u Hrvatskoj bilo 1000 eura. Vjerujete li da je to moguće i kada u Hrvatskoj? Pa to je moguće. Pazite, pitanje u kojem roku? Ako ima političke volje, to je u sljedećem mandatu vlade moguće. Moguće. Ali treba onda poštiti zakonsku odgovornost da nema pljačke, da nema sive ekonomije, da se uplaćuje, da se uveze porez na imovine, da se formira, u stvari da se primjene zakoni koji su pozitivni u Hrvatskoj, ima ih, ali se ne primjenjuju. Gospodine Grujiću, hvala vam na razgovoru. Hvala vam.